Pa znate šta, rješavat ćemo jednu krizu po jednu, sada sam tu i fokusiram se na ovo, a u Splitu je već u tijeku određeno postupanje, zdravstvena inspekcija će također postupati, postupat će se i u hitnoj medicinskoj pomoći, da se ustanove svi detalji koji su sada medijski već na neki način izišli, vidjet ćemo što se događalo i svakako ja sam već od jutros u nekoliko navrata bio u kontaktu sa ravnateljem KBC-a, bit ću i nadalje. Mogu vam u ovom trenutku o tome govoriti, pokrenuti je nadzor unutrašnjem KBC-u Split i isto tako u hitnoj medicinskoj Splitsko-dalmatinskoj županiji koji će pokazati pravo stanje stvari. Na osnovu informacija koje su sada dostupne, ja ne mogu graditi svoj stav i službeno mišljenje. Dakle, moramo ispitati, vidjeti o čemu se radi, a naravno prije svega iznenadili ste me pitanjem jer sam mislio da ćemo biti fokusirani na ovu temu, isto tako bih izrazio i sućut obitelji preminulog novinara. Da. Dakle ovako, liječnici postavljaju indikaciju za primjenu pojedinog lijeka na temelju zdravstvenog stanja. Moramo vidjeti kako je zdravstveno stanje, jer ja vam moram reći preliminarno u ovom trenutku kao ministar da ne mogu vjerovati da bi zdravstveno stanje bilo koga u Republici Hrvatskoj bilo tako da zahtjeva određeni lijek, a da njemu ne bude prepisan. Stoga postoji određena procedura, sada govoriti i o vrsti lijeka i o svemu ostalom nema previše smisla, moramo vidjeti kako je bilo zdravstveno stanje, da li ono zahtjevalo primjenu lijeka, nadalje kojeg lijeka, jer u Republici Hrvatskoj od početka ove krize navodimo postoji povjerenstvo koje se bavi analizom lijekova za liječenje COVID infekcije i isto tako promatra potrebu za nabavu istih. U ovom trenutku ima nekoliko različitih lijekova, sad govorite o kojem lijeku riječ, što je bilo indicirano, a bez ikakvih medicinskih podataka ja vam doista ne mogu u ovom trenutku, ali ono što mogu obećati da će sve biti evaluirano i istraženo. Hvala ministru Berošu, ovime bi završili konferenciju za novinare.